zapravo došli kao neki drugi reality check koji je pokazao ne samo da ljudi iz Hrvatske bježe glavom bez obzira zadnjih 10 godina, nego da i takav drastičan pad broja stanovnika, dakle prije svega traži drastičan zaokret dosadašnjih politika, ali i osim toga da traži izmjenu prilagodbu zakona i propisa koje smo do sada imali kako bi se uskladili zapravo s novonastalim činjenicama. Tu prije svega mislimo dakle, na sustav izbornih jedinica za kojeg se od 2010. zna, dakle Ustavni sud je rekao da zapravo su protuustavno u smislu da u pojedinim dijelovima Hrvatske glas vrijedi više nego u onim drugima. A ovaj popis stanovništva pokazuje da upravo iz tih jedinica je odljev stanovništva najveći i time se ta nepravda zapravo dodatno produbljuje. Tako da očekujemo da zapravo se u saborsku proceduru što hitnije uputi prijedlog izmjena izbornog zakona kako bi isti kako bi stvorili sustav koji je pravedniji u kojem će svaki građanin Hrvatske imati jednako vrijedeći glas. Dodatno vidjeli smo iz novog popisa stanovništva da imamo više osiguranika nego što imamo stanovnika, što također opterećuje sustav i potrebno je dakle, provjeriti regulativu, dakle, učvrstiti nadzore, napraviti reviziju kako bi se i to uskladilo s realitetom. Ono što je zapravo najviše zabrinjavajuće, što je spomenula i kolegica Benčić, je činjenica da imamo vrlo, vrlo nepovoljan omjer radno aktivnog stanovništva u odnosu na umirovljenike. Na jednog umirovljenika dolazi 1,28 radno aktivan čovjek. I više, gotovo polovica svih onih iznad 30 zapravo spadaju u umirovljenike, što betonira besperspektivnost i siromaštvo u Hrvatskoj ako ne zaokrenemo demografske, odnosno populacijske politike.